Pozdrav, dragi gledatelji, pred vama su nove minute Županijskog mozaika, emisije u programu Osječke televizije posvećene aktualnostima u Osječko-baranjskoj županiji. Dan pobjede domovinske zahvalnosti, Dan hrvatskih branitelja, proslavljen je i u gradu sporta i papira. Belišćani uvijek rado slave doprinos hrvatskih branitelja u domovinskom ratu, kao i oslobodilačke akcije, naravno dostojanstveno, kao i ovaj put. Belišćani su malom žrtvom iskazali zahvalnost za veliku žrtvu svih hrvatskih branitelja i veličanstveni ishod vojno-redarstvene akcije Oluja. Simboličnom biciklijadom do spomenika poginulim braniteljima 107. brigade ovom su prazniku dali svoj pečat. Ima jedno 5 km. Otprilike 5 km, pa to nije ništa. To je za nas mlade, kao šale. Zašto je vama važno sudjelovati u ovome programu? Zašto? Pa zato što su neki poginuli da bismo mi danas ovdje ovako uživali, da bi se ova mladost vozila na biciklima, da bismo imali to što imamo. Nadam se da ćemo upravo zbog toga znati to cijeniti, graditi, raditi, stvarati bolje sutra u koje su oni bezrezervno vjerovali. Podnos spomenika položeni su brojni vijenci predstavnika obitelji poginulih, braniteljskih udruga, kao i predstavnika vlasti. U plamenu zapaljenih svijeća zrcalio se na neki način isti onaj plamen koji je gorio u srcima Belišćana za vrijeme svih ratnih dana. Izravno nisu bili pogođeni ratom, ali svoj su doprinos i oni dali. Belišće dalo veliki doprinos. Znači, poznato je da tijekom cijelog domovinskog rata svi gospodarski subjekti u Belišću nisu prestajali s radom. Vrijedno i marljivo su radili, puno je naših sugrađana, civila poginulo dok su išli na svoja radna mjesta. Tako da se i njih treba uvijek s posebnim ponosom sjetiti i odati počast. Oni nisu bili vojnici u klasičnom smislu, ali su bili definitivno branitelji naše domovine. Ratnici su dali doprinos u ratu, sada je red na ostalima da nađu svoju zadaću u izgradnji domovine, rečeno je. Sportski klubovi i vrtići stoga se ovdje rado uključuju, učeći podmladak i mladež povijesnim činjenicama. To je nešto što moramo njegovati praktično od najranijih dana, gotovo od vrtića, što mi u principu i radimo. Evo, kao zaposlenik vrtića trudimo se da ove važnije obljetnice svakako obilježimo i svojim sudjelovanjem, svojim prigodnim programima, recimo. Kao i svih drugih hrvatskih sredina i gradova, iz Belišća je javnosti upućena prigodna čestitka i poziv na zajedništvo, zahvaljujući kojemu se u ratu postizalo nemoguće. Dan pobjede za domovinske zahvalnosti, Dan hrvatskih branitelja, obilježen je i u općini Čepin polaganjem vijenaca, paljenjem svijeća u spomen na sve žrtve domovinskog rata, pripadnici veteranskih udruga koji su stasali na slavonskim bojištima. Istakli su tom prilikom koliko im je važno obilježavanje upravo tog 5. kolovoza. 5. kolovoza oslobođen je veliki dio okupiranog teritorija, što je otvorilo put za početak mirne reintegracije i zadnje komada oduzetog dijela Hrvatske. Nažalost, dio branitelja nije doživio potpunu slobodu, a njihove žrtvi poklonili su se i pripadnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata na spomen obilježju u Čepinu. Normalno, mi već par godina koliko je osnovana udruga smo na svim obilježjima u općini Čepin redovni gosti, tako da smo na svakom obilježavanju. Inicijatori obilježavanja ove obljetnice pripadnici su udruge veterana vojne policije, koji ističu kako im je sjećanje na Oluju najvažnije doba godine. Te dane Oluje uvijek pamtimo sa ponosom, to je normalno. To su vremena koja se ne zaboravljaju. Uvijek se prisjetimo naših poginulih prijatelja, jer i u našoj jedinici vojne policije imamo 13 poginulih, tako da se uz prisjećanje na sve naše poginule prisjetimo i naših vojnih policajaca. Počast stradalim braniteljima odali su i predstavnici općine Čepin. Koliko je god dan tuge i sjete na sve poginule i stradale u Domovinskom ratu, pogotovo u akciji Oluja, toliko je svečan dan. Svečan je dan iz razloga što je Hrvatska postigla svoju teritorijalnu cjelovitost,
te se konačno kompletirala ona naša težnja da imamo jedinstvenu nezavisnu državu Hrvatsku. Ovo je dan koji generacije moraju pamtiti i koje se minimum što možemo učiniti na ovakav način da obilježimo sjećanje na svu onu žrtvu koju su svi ljudi podnijeli da mi danas mogli uživati u slobodnoj nezavisnoj republici. Vijence su položili predstavnici policijske postaje Čepin, dobrovoljnog vatrogasnog društva, pripadnici HOS-a te izaslanstva nogometnog kluba Čepin. Naravno i u gradu Osijeku je obilježen dan pobjede domovinske zahvalnosti, dan hrvatskih branitelja. Sve je započelo jutarnjim satima, polaganjem vijenaca, paljenjem svijeća za sve poginule. Predvečer je uslijedio tamburaški koncert Hrvatskog sokola uz vatromet, a kulminaciju je proslava doživjela na sam 5. kolovoza sportskim susretima i druženjem na području Strenjane Pampas. Stara izreka kaže prijatelji u ratu uvijek prijatelji, a ta se teza potvrđuje kao točna u svim poratnim prazničkim prigodama u krugu osječkih branitelja i onih koji su s njima uz rame branili državu, sklopivši u rovovima nerazdvojivo zajedništvo. Isto ono potrebno je danas kao i tada, jedna je od poruka poslana s osječkog Pampasa. Samo zajedništvom, a to smo pokazali i kroz domovinski rat, ali isto tako pokazali smo i kroz ove zadnje sportske uspjehe. Kad smo mi svi zajedno, niko nas na svijetu ne može pobijediti. Ljudi Bože, to moramo shvatiti. Nemojmo nasjedati na one koji nas žele razbijati. Nemojmo se negativnim stvarima zamarati. Proslava Oluje u osječkim i braniteljskim redovima poseban dan. Počela je još jučer, a danas nastavljena s manje formalnim, a naglašeno ugodnim sportskim susretima. Pobjede se i u ovom slučaju dijele popola, jer važan je u njima doprinos svakog pojedinca, slično kao i u obrani države. Ovdje će se mnogi ljudi vidjeti koji se nisu vidjeli 5, 10, 15 ili možda čak i 20 godina. Znači, ovo je tradicija, 13 godina traje i ono što je bitno, znači mi kažemo, nebitno je da li je to u 9 sati, u 9.30 ili u 10, ali 5.8. svi znamo, ovdje smo na Pampasu, tu ćemo biti i tu ćemo biti dok smo ovdje. Obilježavanje današnjeg praznika organizirali su u suradnji osim koordinacije Udruga branitelja i stradalnika Domovinskog rata i Osječko-baranjska županija i grad Osijek. Dan kada se prisjećamo jedne od najvećih hrvatskih pobjeda, vojno-redarstvene akcije Oluja koja je dovela do konačne hrvatske pobjede u Domovinskom ratu. Prisjećamo se evo, i svečano obilježavamo dan pobjede i dan domovinske zahvalnosti. Druženje na Pampasu nastavljeno je do kasnih večernjih sati, upravo na tragu višegodišnje tradicije. Policijska postaja u Belom Manastiru do sada je bila mjesto velike gužve i velike nervoze, jer policijski i upravni poslovi odvijali su se praktički u istom prostoru. Suradnjom grada Belog Manastira i Ministarstva unutarnjih poslova tomu je konačno došao kraj. Slavica Kasić, dugogodišnja je službenica policijske postaje Beli Manastira. Osmosatno radno vrijeme od sada će odrađivati u znatno ugodnijem okruženju. Skoro 25 godina radim u policiji, a ovdje u Belom Manastiru 97. Kako je prije bilo? Pa, skučeno. Bilo su navodno samo dva? Dva šaltera, da, i bilo je jako dosta teško. Danas? Danas je nešto sasvim drugo. Hoće li vama biti lakše sada? U svakom slučaju. Umjesto dosadašnja dva, strankama je sada na raspolaganju 5 šaltera u ugodnom klimatiziranom prostoru. Preuređenje interijera policijske postaje zajednički je posao grada Belog Manastira i Ministarstva unutarnjih poslova. Vrijednost investicije je 194.000 kuna, od toga je grad sufinancirao 87.500, ostalo Ministarstvo unutarnjih poslova. Evo, u buduće bilo kakve ovakve pozitivne akcije u koristi naših građana i ljudi koji dolaze izvan grada Belog Manastira obavljati ovakve uredske poslove u Ministarstvu unutarnjih poslova, to je u ovoj postaji, će biti i također sufinancirane. Zašto smo se obratili gradu? Iz razloga što su građani Belog Manastira i općine Beli Manastir ti koji najviše koriste ovu šalter salu, znači poboljšanje uvjeta njima da mogu brže i efikasnije raditi. Nama je cilj bio, jer naši djelatnici da mogu ugodnije raditi brže i da stranke i građani budu zadovoljni. Gradonačelnik Rob ovog je prije podneva ujedno bio jedan od prvih klijenata u novim prostorijama. Da, evo, preuzeli smo i nove registarske oznake. Ja sam zatekao oznake koje su
po zakonu neadekvatne, dosta su bile oštećene, tako da sam inicirao evo i prvi posao. Čeka me i zamjena vozačke, nismo stigli još to dogovoriti, zamjena vozačke dozvole, tako da ću evo ja kao građanin ovdje ugodno obaviti svoj dio posla. Niti druge stranke nisu skrivale zadovoljstvo urednim i klimatiziranim prostorom s više šaltera i manjim gužvama. Odlazak u policijsku postaju, barem upravnim poslom, neće više izazivati tolike glavobolje. 3-4 reda je bilo, mi smo svi između njih prolazili koji smo išli da tražimo, na primjer, državljanstva ili registracija ili ne znam sad, zavisi ko je šta traži. Ovo je sad bolje? Ovo je mnogo bolje i mnogo kulturnije. Sad je odlično, sam bila iznenađena, sve sjaji, iznenađena sam, jako je lepo. Nije bilo odvojeno i sad je stvarno malo finije sve, ono, pregled je bolji i svega, može se bolje naći odmah sve što treba. A koliko je ovo preuređenje bilo nužno, najbolje svjedoči podatak da su samo u prvih 6 mjeseci ove godine službenici policijske postaje Beli Manastir primili više od 24.000 stranaka. Veslački klub Iktus i brojni Osječani priredili su fantastičan doček braći Antonu i Patriku Lončariću. Oni su se naime sa svjetskog juniorskog prvenstva u Litvi na svoj 17. rođendan u Osijek vratili sa zlatom. Izravno sa svjetskog juniorskog prvenstva u Litvi braća blizanci Anton i Patrik Lončarić upravo su na svoj 17. rođendan u pratnji klubskog i reprezentativnog trenera Krešimira Ižakovića došli pred dom veslačkog kluba Iktus. Upravo u zdravu na kojoj je iskovana i ova zlatna medalja Iktusa, priređen im je veličanstven doček za pamćenje koji su pjesmom upotpunili članovi kulturno-umjetničkog društva Osijek 1862. U vrtlogu emocije i radosti okupile su se brojne generacije Iktusa, veslača, trenera i klubskih dužnosnika koji su svi skupa zaslužni za još jednu svjetsku medalju narančastih. Od Osječana na svjetskom prvenstvu juniora u Litvi sudjelovali su još Ivan Ante Grgić i Arija Cvitanović. Lončarići su nakon 7. mjesta na europskom prvenstvu osvojili 1. mjesto na svjetskom prvenstvu gdje su 2 puta pobijedili europske prvake Rumunje. Nitko od narančastih nije skrivao emocije. Hvala vam svima što ste došli u ovaj naš skromni dom i što ste uvećali ovu svečanost i doček naših svjetskih prvaka, ali i dobrog dijela juniorske veslačke reprezentacije koja je ostvarila na ovom svjetskom prvenstvu zaista veliki uspjeh. Molim vas još jedan pljesak za ove mladiće i djevojke. Bili smo spremni, stvarno, ono europsko prvenstvo je stvarno utjecalo na to da njihova kvaliteta rade ode još na jedan veći nivo. U prvoj trci smo dobili Rumunije europske prvake, pa opet prvi u polufinalu i bilo je samo, dečki, još samo trebate odraditi finiš. Sve ovo ste napravili, pokazali ste da možete, samo još trebate odraditi 250 metara finiša i bit ćete prvaci. I stvarno su to napravili, bilo je ono, ko da gliser prolazi pored Rumunja. Hvala svima što ste došli, stvarno divac sam. Dojmovi iz Čamca. Krenuli smo u tu trku prazne glave, kako je trebalo, bili smo hladni, prazne glave i ludi. Probali smo držati korak sa Rumunjima kako je bilo zadano, znali smo da imamo taj finiš. Jednostavno držali smo se s njima i zadnjih 500 metara, ja barem, sam zažmirio i idemo do kraja i di puhne. Na kraju evo, ispalo je u najboljem mogućem svjetlo. Hvala najviše treneru za sav ovaj uspjeh što nas je doveo do toga. Hvala mami, tati. Hvala klubu što nas je izdržavao, što treniramo ovdje, što uopće postoji. Zlatnim veslačima čestitali su na uspjehu zamjenica osječkog gradonačelnika i zamjenik župana osječko-baranjskog. Ovom prigodom do gradonačelnica Žana Gamoš uručila je Lončarićima i novčanu nagradu od 20.000 kuna. Sve Osječanke, svi Osječani su ponosni. Grad Osijek je grad sporta. Neki dan je naš pješački most svjetlio u bijelo-plavim bojama, a večeras po prvi puta pješački most svjetlit će u narančastoj u boji Iktusa u čast Antona i Patrika Lončarića, naših svjetskih prvaka. Čestitke
Antonu i Patriku čestitke, treneru Ižakoviću čestitke, našem veslačkom klubu Iktus i sve najbolje u budućnosti. Sportaši su, pogotovo ovako mladi, naš ponos, naša budućnost. Na nama je da ih čuvamo i pazimo i damo im dobar vjetar u leđa. Prije svega da sam sretan kao građanin grada Osijeka i Osječko-baranjske županije što su mlada braća Lončarić postigla evo ovaj svjetski uspjeh. Čestitam njima, čestitam njihovim roditeljima, čestitam treneru, čestitam klubu. Želim im prije svega puno zdravlja. Želim da sve buduće naporne treninge i sve obveze odrade još bolje nego što su to odrađivali do sada. I vjerujem da će hrvatsku zastavu, da će taktove hrvatske himne još dugo godina pronositi diljem svijeta. Ima jedna zemlja mala, sada svako za nju zna. Ono što je bio Brazil, to je sada Hrvatska. Hrvatska, neka pati, koga smeta. Hrvatska je prvak svijeta, neka samo suze rove. Mi imamo šampione. Odlukom glavne skupštine Ujedinjenih naroda iz 1999. godine 12. kolovoza obilježava se kao Međunarodni dan mladih koji je obilježen i ovdje u gradu Osijeku i to sportskim susretima na srednjoškolskom igralištu. Međunarodni dan mladih počeo se obilježavati 1999. godine odlukom glavne skupštine Ujedinjenih naroda, a slijedeći preporuke s 12. mediteranske konferencije društava Crvenog križa i ono Osječko gradsko društvo uključilo se u obilježavanje ovog dana organizacijom sportskih aktivnosti. Crveni križ veliku pažnju obraća na mlade i na rad s mladima. Zapravo mladi su okosnica naših aktivnosti i volontiranja. Pa evo, ove godine odlučili smo, kao i prošle godine, tradicionalno obilježiti ovaj dan koji se zapravo obilježava 12. kolovoza, dakle sutra, nizam sportskih aktivnosti i druženja. Tu smo dakle svi mi koji smo ostali u Osijeku i nismo na moru, odigrat ćemo jedan odbojkaški turnir. Svojim osječkim kolegama priključili su se i volonteri Crvenog križa iz Našica koji uključivanje mladih u društvene procese ne samo da smatraju važnim, već ga i aktivno provode u svojim aktivnostima. Želimo poručiti da je važnost pokretanja mladih i volontiranja u društvu izuzetno bitna, jer volonterstvo koje počiva na mladeži daje jako jednu veliku vrijednost i okosnicu za daljni rad u društvu. Jedan od načina promjene svijeta koja je i moto volontiranje jest i briga o vlastitom zdravlju, a sportske aktivnosti jedan su od najvažnijih kotačića tog mehanizma. Tako je, važno je vođenje briga o vlastitom zdravlju i važan je naglasak na volontiranje. Isto tako, važno je reći da rad s mladima ne predstavlja zapravo samo okupljanje i druženje, već zapravo puno dublje značenje, a to je razvijanje prijateljstva, tolerancije, prihvaćanje različitosti i zapravo umrežavanje kako bi se mladi izgradili u što kvalitetnije osobe koje će danas sutra biti na nekakvim vodećim mjestima i koji će biti bitni akteri u društvu. Odbojkaška utakmica dvaju prijateljskih društava još jednom pokazala da mladi itekako znaju uživati u zdravom sportskom nadmetanju. Ja sam u Crvenom križu već jako dugo godina i htio sam malo to sportski se družiti s njima. Nisam, tu živim i blizu, pa mi je bilo odmah blizu. Koji sport si odabrao danas? Pa evo, odbojku igramo. Spretan si u odbojci? Pa da. Inače se baviš sa sportom? Pa trenirao sam odbojku 6 godina, da. Dakle, ovo je sad dobra prilika malo se vratiti u sportske dane. Pa da, baš to. Suradnja sa domaćinima je u redu? Da, je. Svi smo druželjubivi i tako to, druškamo se. Druželjubivih sudionika bilo je 20, a svojim okupljanjem još su jednom potvrdili da su upravo mladi najsnažnija pokretačka snaga za stvaranje promjena u društvu. Bilo bi to sve, dragi gledatelji, za još jedne minute županijskog mozaika u programu Osječke televizije. Budite ponovno s nama za točno tjedan dana.